Na današnji dan 50-ak policajaca iz jedinice za posebne namjene krenulo iz Vinkovaca u akciju oslobađanja dvojice kolega koji su ranije zarobljeni tijekom ophodnje. No čim su ušli u Borovo, blokirani su oklopnim transporterima JNA u zasjedi četnika koji su ih skriveni po kućama zasuli paljbom, čiju silinu preživjeli do danas ne mogu riječima opisati. Uništili smo 12 sati je bilo podne, uništili smo Borovo selo. Ja sam bio u prvom autobusu i onda je počelo pucnjava iz dvorišta, sa krovova, iz kuća, a onda smo mi iskakali iz autobusa kako smo znali, snalazili se. To ne može se čovjek opisati jednostavno. U napadu je ubijeno 12 redarstvenika na kojima su pobunjenici bijes iskalili još i masakriravši ih. Sliku brata kakvog ga pamti kao 20-godišnjaka Petar gleda ovdje i u mislima svaki dan. On je bio najmlađi od ovih 12, prvo od poginuli. Slagali smo se, volili se, poštovali. Šta reći? Krvožedni pobunjenici ipak su postali gubitnici u ratu, a kukavice su i u miru, kažu, preživjeli. Niko ne odgovara ni za šta i danas dan šeću po Vukovaru, hodaju, još se busaju prsa. Mislim, tu evo, samo pogledajte selo. Svaka je roletna spuštena, zna se da je tu neko bio od njih. Odavdje je sve počelo. Zato ovdje nema načelnika Bačinovića, koji je tu 200 metara od nas. Zato nema Dragane Jeckov, Milorada Pupovca i svih ostalih Vojislava Stanimirovića. Jer znaju da su oni krenuli, s ovim su pokrenuli rat u Hrvatskoj. A pokušavaju pripisati Franji Tuđmanu, HDZ-u, ekstremistima s hrvatske strane, što je notorna laž. Ovo je bila planirana, organizirana akcija KOS-a i srbijanskih službi. Hrvatsko pravosuđe i međunarodne suradnje po tom pitanju su prespore i neangažirane, moglo se čuti. Već su i mnogi roditelji ubijenih redarstvenika umrli, a da ubojice djece nisu privedeni. Preostali pripadnici obitelji čekaju pravdu, nekada čak iz revolta ni ne dođu na ove obljetnice. Nisam dolazio, bio sam revoltiran, bio sam od tuga, bio sam priče se pričaju, ništa se ne radi, Šuškočanin se čuva ko čuva. Njega se više spominje i Pupovca nego branitelje i dragovoljce i poginule koji su dali život. Oni su stvorili Hrvatsku. Oni su svojim tijelima, ne ovi ovdje. Svi koji su god dali živote za Hrvatsku, oni su temelji ove Hrvatske. Program ovogodišnje komemoracije Tračak svjetla dali su ovoga puta polaznici Policijske akademije. Oni koji su krenuli tragom što su ga utirali redarstvenici u počecima države. Ja sam polaznica 3. razreda srednje policijske škole. Na ovaj put me navela čista želja i interes da damo ljudima sigurnost i povjerenje i da se odužimo svim ljudima koji su se žrtvovali za našu domovinu i koji su nam osigurali sve ovo što sad imamo. Skup se razišao, no u zraku je ostao poznat dojam da je pomirenje daleko koliko i istina, za razliku od mučne stvarnosti koje se neki sjećaju u suzama, a neki možda iza spuštenih roletna.